trener i Ante Krčačić. Od igrača, glavni trener Toni Karačić je bolestan i kako stvari sada stoje, mislim, nadamo se da će pripraviti do nedjelje. Evo kako sada stvari stoje, teško da će biti mogućnost zbog miroze i visoke temperature voditi momčad u nedjelju, no tu je gospodin Jure Ivanković, njegov prvi pomoćnik i ukoliko ne bude Tonija, nekako da će preuzeti u ovu vođenja momčad i u ovoj utakmici. Pa evo, pitat ćemo za početak gospodina Ivankovića, kako vam stanju je momčad, što očekuje od ovog starta proljetne sezone, koji je dosta zahtjeva s obzirom na raspored koji je široki. Dobar dan, pozdravljam vas sve skupa. Što se tiče samih priprema i onoga što smo zacrtali, većina toga je odrađeno. Igrali smo na najbolji mogući način, odgovorili zahtjevima koje smo pred njih postavili. Radili smo dosta na ispravljanju nekih nedostataka koji su bili vidljivi u jesenskom dijelu prvenstva. Dosta dobro je to izgledalo u pojedinim prijateljskim utakmicama. Fizički smo se podigli na jedan zavidan nivo. Male povrede koje su nas zadesile su nam stvorile neke probleme oko sastava. Ali što se tiče toga, nadam se da će igrači koji dobiju priliku iskoristiti na najbolji mogući način i pokazati da zaslužuju mjesto u prvom sastavu i da zaslužuju biti dio nogometnog kluba Široki Brijeg. Samo otvaranje prvenstva, utakmica protiv Borca, dosta zahtjevna ekipa Borca, iskusna, sa puno dobrih pojedinaca, najmanje golova su primili od svih ekipa u jesenskom dijelu prvenstva, tako da su tu pokazali određenu stabilnost. Prema naprijed su to uglavnom bile situacije gdje su rješavali utakmice iz prekida i nekim individualnim akcijama. Znamo od koga nam prijeti najveća opasnost, pripremamo se za njih već dva tjedna izvršito po nekim njihovim vrlinama i manama, tako da se nadam da ćemo u nedjelju to sve dobro primijeniti na terenu, odigrati jednu dobru utakmicu i započeti ovaj proljetni dio pobjeda. Ante, kad sve u najboljem redu, jeste li spremni za start i osvajanje prve titule? Po prvo pozdravljam sve ovdje. Što se tiče nas igrača, mi smo spremni. Kao što je trener rekao, pripreme smo odradili na najbolji mogući način. Digli smo se na jedan zavidan nivo što tiče pripreme spremni. Očekuje nas jako teška utakmica po meni. Borac koji je jako iskusna ekipa, koji ima par dobrih pojedinaca. Na prvu tu mislim na njihovog Stojana Vranješa i sada Gorana Zakarića. Ali ne spomnemo svoju ekipu ako budemo na našem nivou i nadam se pozitivnom rezultatu. Što se tiče ovih ozljeda, svakako da su nas poremetile. Pali nam par vrlo bitnih igrača, ali isto tako ne sumnjam ove igrače koji zamijene da će dati sve od sebe, da ostvarimo pozitivan rezultat. Što se tiče kartona, od ranije znamo Matić i Bože Vukoja imaju tri žuta kartona. Matić svakako ne konkurirao za nastup jer ima pozitivu zadnje lože. Bagarić je protiv Tuzla Citya izišao, vidjeli ste, nakon 20 minuta, on neće biti u konkurenciji i Kesić Josip ima problema s koljenom. Od ranije je Toni Jović radi u posebnom programu, uključuje se već u rad s loptom, tako da od njega očekujemo da kroz nekoliko dana bude u punom pogonu. Imamo priliku u ove tri utakmice koje su pred nama u proljetnom dijelu prvenstva da se ozbiljno uključimo u borbu za vrh. Na taj način smo razmišljali cijele pripreme i nekako to pokušali provući kroz glavu igračima, da zaslužujemo borbu za vrh, da imamo kvalitet, da se suprotstavimo svim ekipama koje su ispred nas. To smo pokazali i utakmice protiv Tuzle Citya i u prvenstvu protiv svih ovih ekipa, tako da se nadam da ćemo iz ove tri utakmice izvući maksimalan broj bodova i uključiti se ravnopravno u borbu za vrh. Radeljić je prvi stigao odmah na početak priprema,
njega dosta dobro poznaju igrači koji s njim igraju u malo reprezentaciji Bosne i Hercegovine, tako da nije bio problem na naš stil rada i naš šef kada je trenirao u reprezentaciji, tako da on u konkurenciji sutra za utakmicu očekujem od njega da bude lider na terenu. Što se tiče Pervana, on je dijete iz Hercegovine, rano je se otisnuo u profesionalne vode, je otišao odavde, ali isto tako vrlo brzo je se uklopio, našao zajednički jezik s našim igračima. Priviknuo se isto naš način rada, on je isto u konkurenciji za utakmicu, od njega očekujemo da nam donese jedan određeni kvalitet u veznom redu koji nam je nedostajao. A što se tiče Marka Jurića, on se dosta kasno priključio, tako da nismo praktički imali puno vremena da s njim nešto uigravamo. On će u hodu pokušati što prije se prilagoditi, adaptirati i nadam se isto tako konkurirati za sastav u nekim sljedećim utakmicama. Već je domaći, on je dosta dobro poznat svim našim igračima, igrali smo puno puta prijateljske utakmice s klubovima kojima je on igrao i neki su igrali s njim u Posušju, tako da što se toga tiče njega već smatramo kod domaćih igrača. Zadnja linija, prošla post dole, mislim da je jedini Cipeć tu ostao na desnom plućnom. Probao su sa mnom na štoperu, ali ipak više volimo se na veznom jer sam stvorio naviku i puno mi je lakše tu. Ali nadam se da ćemo biti na nivou, kako ja, tako i zadnja linija. Da se suprotstavimo, što ste rekli, borcevima, kvalitetnim napadačima. Svaka ekipa koja dođe na Pecaru, malo njih igra ravnopravno, znamo da se gonja neki pressing, ne znam kako to rekao, svi igraju pozicionirano i čekaju kontre. Tu trebamo biti pametni, sa što manje grešaka, da ne bi dozvolili da nas kažnjavaju, jer stvarno imaju kvalitetne napadače i nadam se da ćemo ih anulirati da nam ne zaprijete više puta.